Korisno je i važno uvijek iznova educirati se, vidjeti, pročitati o sigurnosti prometa, dragovoljnoj predaji oružja, prevenciji svih oblika nasilja. Pa i o tome razgledati prigodnu izložbu Tjedan sigurnosti koju su u gradskoj knjižnici u Slavonskom Brodu pripremili policijski službenici u okviru preventivnih i edukacijskih aktivnosti za građane. Mi smo ovdje prezentirali i projekte koje provodimo i izlažemo promidžbeno-informativne materijale s kojima upoznajemo građane vezano za sve oblike nasilja, vezano za sigurnost cestovnog prometa i vezano za kampanju manje oružja, manje tragedija. Da se na neki način podsjetimo naše građane na sve one opasnosti koje nas ugrožavaju, znači od sigurnosti prometa, od oružja kao i od nasilja u obitelji koje uvijek imamo neku, da tako kažem, nepredviđenu brojku. A brojke su, nažalost, uvijek upozoravajuće. Policijska uprava Brodsko-posavska je 2010. godine imala 18 smrtno stradalih u prometnim nesrećama. Prošlu godinu, 2020. kao zadnju godinu, smo završili sa 7 poginulih u prometu. To je za više od 50% manje poginulih nego prije 10 godina, što je, kaže Zarožinski, i bio jedan od ciljeva nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa. A kad je riječ o dragovoljnoj predaji oružja, tijekom prošle godine građani su policiji predali 378 komada raznog vatrenog oružja, više od 9000 komada streljiva i 10 kg eksploziva. Stradalih od oružja i eksplozivnih naprava na sreću nije bilo. Vezano za prevencije svih oblika nasilja, bazirali smo se na nasilje među mladima, na seksualno nasilje, na nasilje prema ženama, gdje smo izložili određene brošure gdje se navodi što su sve oblici nasilja i kome se obratiti za pomoć. Što se tiče prevencije, prevencija je najbolji pokazatelj kroz edukacije što građani u tome svemu misle. I zato policija redovito provodi preventivne i edukacijske programe djeci i mladima u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, na fakultetima, kao i u prilikama okupljanja većeg broja građana na javnim mjestima. Ovakve tematske izložbe samo su dio tih programa. Nikad dovoljno i nikad dosta opreza, nikad dosta informacija, biltena, plakata na temu sigurnosti u prometu, na temu prevencije svih oblika nasilja, znači tu se govori o vršnjačkom nasilju, o nasilju obitelji, o seksualnom nasilju, o verbalnom nasilju, znači nikad dosta o tome govoriti. Da ne govorimo o tome koliko je važna zapravo dragovoljna predaja oružja, mnogi nisu možda upućeni u te i slične informacije. Gradska knjižnica je, kaže Bobovečki, tako postala više od mjesta na kojemu se posuđuju i čitaju knjige. Danas je ona mjesto edukacije i dijeljenja svih za društvo u cjelini pozitivnih vrijednosti. Mi jednostavno radimo na tome da rušimo zidove u kojima jesmo, otvaramo se prema javnosti općenito, jačamo multifunkcionalnost u odnosu na nekadašnju knjižnicu i upravo ova suradnja s policijskom upravom potvrda da je to danas tako. Mi nećemo stati na ovoj izložbi, idemo dalje. Znači već se pripremaju neki novi projekti i vjerujem da će oni također uroditi plodom. Tematsku izložbu Tjedan sigurnosti možete u gradskoj knjižnici razgledati do 15. ožujka, informirati se i educirati o svemu što je važno znati kako bi kao društvo očuvali sigurnost svijeta u kojemu živimo.